Evo načelniče, prošla je prva polovina još jedne pandemijske godine. Kakva je situacija s punjenjem proračuna, ali i infrastrukturnim projektima? Pa evo, uz određene naravno poteškoće uzrokovane pandemijom, proračun se puni, nije to na razini pred korone, pred pandemijske 2019. Ali relativno je ok. Planirani infrastrukturni projekti se ugovaraju, natječaji su u tijeku, neki su i završeni, izvođači ugovoreni, imamo za određene ulice rekonstrukciju, kanalizaciju i evo, hvala Bogu, mislim da za 3 dana kreću radovi, odnosno izvođač koji je dobio za izvođenje pročistača potpisuje ugovor sa podizvođačem gdje će krenuti zemljani radovi na izvođenju, odnosno građenju pročistača otpadnih voda u tom sagradu. Nedavno ste održali sastanak i s predstavnicima odgojnih ustanova. Kakvi problemi njih muče i kakva su rješenja? Da, imali smo jedan sastanak sa odgojnim ustanovama, odnosno vrtić, javna ustanova vrtić Tomislavgrad, centar Nova Nada za djecu sa posebnim potrebama i vrtić koji vode časne sestre u Bukovici, gdje sam ja pokušao jednu da se koordinira koordinaciju, da se kadar stručni razmjenjuje, jer kao što znate u nas u centru Nova Nada postoji stručni kadar u obliku defektologa, logopeda, psihologa, psihijatara, gdje oni jedan dio vremena mogu pružiti i djeci u vrtićkoj dobi, jer mi smatram da je potrebna i veća pažnja mlađim uzrastima, odnosno djeci vrtićke dobi, da se eventualne poteškoće uvide na vrijeme i krene se raditi na tome da bi manje problema bilo kasnije nego što se nama dešava da se tek neke stvari sa 8, 9, 10 godina kod djece uviđaju, a mogli se ranije djelovati. Općina Tomislavgrad nedavno je potpisala i memorandum s Mostarskim Caritasom. O kakvom projektu je riječ? Da, općina Tomislavgrad je potpisala memorandum, odnosno općina Tomislavgrad, starački dom Tomislavgrad, Čapljina i općina Ravno, njihov starački dom, memorandum o potpori za stare, odnosno dementne osobe. Mi je, recimo tako, grad prijatelj, gdje ćemo nekim kampanjama pomoći promidžbi i da ljudi shvate kakva je to bolest i da mogu svi u svojim sredinama pomoći starim dementnim osobama. Započeli su i dani Svetog Nikole Tavelića, to je onako najživlje, najznačajnije vrijeme za ovu općinu. Kakav program je predviđen? Idući tjedan imamo u srijedu, mislim da je 50 godina naših ognjišta, 8. srpnja je dan općine Tomislavgrad i sav onaj u tom vremenu kulturni, glazbeni program što se dešava, tako ovdje imat ćemo na trgu Gange i Hajdučke družine predstave, izvođenje, mjuzikle, a završnica sama, odnosno nazovimo tako na dan, sam dan Nikole Tavelića uz misu i sve, ovdje na večer nastupa Sabal Lado i jedan događaj, pozivam sve dunjake i one šire i dalje od Tomislavgrada da dođu i posjete, jer ne dolazi baš tako često Sabal Lado nastupati u BiH, odnosno Tomislavgrad. Tako je, hvala vam na razgovor. Hvala vam.